Samo otvori ovu emisiju između HDZ-a i nekog drugog. Ja bih samo rekao... Ako smijem odgovoriti. Samo da završim ja ovaj ciklus. Što se tiče podataka, naravno da mi možemo iznositi jedne podatke koji idu u prilog, drugi podatke koji ne idu u prilog, ali zapravo to vam je kao familije. Jeste li dužni ili ste manji dužni? Ono što je temeljni problem Hrvatske, s čim se danas suočava, s čim će se suočiti za godinu, 2 dana, to je visoki dug inozemstvu koji mi ne možemo platiti našim kunama, nego moramo platiti eurima koje nemamo ili vlastitom imovinom. To je ovi osnovni zajednički pokazatelj uspjeha. Ima malo turistička sezona, padne poljoprivreda, malo poraste izvoz, padne uvoz i tako dalje, a na kraju mi smo svake godine sve više dužni. To je isto kao familija. Više trošimo nego što proizvodimo. Tu je problem jednog modela gospodarenja, pa jednog dijela i političko-ekonomskog modela. Kako je do njega došlo, to možemo sad razgovarati. Da li je kriv više ovaj ili onaj. Ono što je sad, s čim se suočeni ljudi, to kako dalje raditi. Moj je pristup da prihvaćam situaciju kakva je, iz te situacije napraviti zaokret da se za 2-3 godine ne nađemo u grčkoj situaciji. A to je vrlo ozbiljan problem. A ova priča ko je kriv, ko je više, ko je manje kriv, neće spasiti luku Hrvatsku.